jugoslavenskih tajnih službi. Međutim, ovdje ključno je to da glavni razlog za takvo postupanje je zaštita SDP-a. Jer kad bi se svi ti arhivi otvorili, tada bi bilo potpuno jasno da je Savez komunista bio svojevrsna zločinačka organizacija. I to bi bilo katastrofalno za SDP kao njegova pravnog, političkog i ideološkog sljednika i tada bi došlo praktički do svojevrsnog urušavanja tih političkog odnosa, političkih snaga u Hrvatskoj. I u tom slučaju bi SDP ne samo u Hrvatskoj izgubio na ugledu i utjecaju, nego bi vjerojatno u socijalističkoj europskoj internacionali izgubio svaku podršku i došao bi u pitanje njegov status, članstvo u socijalističkoj internacionali, kad bi se to sve saznalo i otkrilo da je vodstvo SDP-a od 1990. do danas sve činilo da bi sakrilo te činjenice o tim zločinima. Oni su zapravo, znači, skrivali tragove svojih vlastitih zločina. Dajte nam recite kako je to funkcioniralo. Je li moguće da je recimo Račan, kojem oni polažu vijence na grob, naređivao ubojstva? Ili sudjelovao u tom procesu? On je sigurno bio upoznat. Znači, u vrijeme kad je on bio izvršni sekretar Centralnog komiteta i kasnije član Centralnog komiteta, on je sigurno bio upoznat. To je meni u razgovoru su mi rekli neki članovi Centralnog komiteta, da je jedan krug njih, ne svi članovi Centralnog komiteta, ne svi izvršni sekretari, nego neki zaduženi za unutarnju politiku i sigurnost, za za obranu i tako dalje, za suradnju sa inozemstvom, za vanjske poslove, oni su sudjelovali u odlučivanju o tome. A neki drugi su već u tijeku odlučivanja u kojemu nisu osobno sudjelovali, ali su znali što je u pripremi, a skoro svi, nakon što bi se nešto dogodilo, su znali to. Znači, Ivica Račan je u najmanju ruku znao za to, bio suglasan za te akcije, sa izvođenjem tih ubojstava i nije im se protivio. I što je najvažnije, nikad nakon što je stvorena samostalna i demokratska Hrvatska država, nikad se nije od toga ogradio, nikad nije izražio žaljenje